sad, što se tiče fera, mislim, ono, ako je Sony njega platili 1,5 milijuna, nisam baš siguran da je to... Ok, on je igrač koji ima nekakvu prijašnju reputaciju i ako bude na solidnoj razini, oni njega mogu preprodati, dovoljno je mlad. Ali nisam baš siguran da se on uklapa idealno u ono što Leko traži od svojih stopera. I on je i u Hajnul imao dosta problema u vidu duela s nekim igračima. U ovoj situaciji bi trebao biti stoper koji ono iskače iz linije, koji treba biti pouzdan u duelima, koji ne smije baš takve stvari gubiti. Feru to nije bilo dosadašnje karijere neka jača strana. Na stranu sve što on donosi kroz posjed i ta nekakva razigravanja što može iz zadnje linije, ali onako dosta opasno je imati takvog stopera ako ćete imati ulogu gdje je njegovo da iskoči, da se bori sa igračima. Jer ono, i kad pogledaš ovo kratko što je Viteza u igru prije nego što je ispao iz ekipe, ti si imao ono, na utakmici po 2-3 puta gdje njega suparnički napadač ovako okrene. Ima jedan gol koji je kriv, znači iz auta je ubačena lopta i njega iz auta lik okrene. On je ušao mu je s vanjske strane, išao presjeći nogom i ovaj samo pruži loptu ispred sebe i sam na gol. Takve situacije su, ne znam, mislim, ako ćemo o pitanjima ljudi i tome što je, nama je došlo bilo pitanje je li vas jedan najbolji stoper lige ili što je već bilo. Dobro, to je bilo prije par mjeseci, da. I ono, mi smo rekli da ni u Hajduku nije najbolji, jer je Relez je. I bilo je drlja i kamenja isto u komentarima. Ali ono, sada, sa odmakom od nekoliko mjeseci, kad je Avazijem kiksao par puta i kad su dobili malo i bolji dojem, malo su ga počeli podcjenjivati, ali na osnovu tih grešaka. Kod Fera, ili kako se već deklinira, mislim da... Saznat ćemo do nedjelje. Kod njega bi te situacije mogle biti još dodatno izražene. Ali... Lopa Baresko kaže, Fero je bio zvijer u Benfici, ali nakon ozljede je propao ko žeton. Eto. Opet ću reći nešto što govorim stalno i vrlo vjerojatno se to ljudima ni neće dopasta i mislim Korda je to rekao malo prije, ja ću samo to naglasiti. Tko to kaže da je netko negdje bio dobar ili da je netko negdje dominirao, to je ono što mene na primjer najviše muči kad se spominje Nikola Moro u periodu dok je igrao u Ruskoj ligi. Kad god s nekim sam pričao, imao sam osjećaj da je Nikola Moro najbolji igrač kojeg mi imamo na svijetu. I da to, zašto on igra u reprezentaciji, pa on u Rusiji dominira. I onda uvijek isto pitanje, jesi pogledao i tjednu utakmicu u Ruske lige? Nisam. Pa onda nemoj pričati. Nemoj pričati ono što neko je stavio na Twitter. Slušali su mi ih obožavatelja Nikole More i to je dobro. Dobro, ok. Ako su ljudi gledali, dobro, sve pet. Ne. Ja nisam gledao niti Feru u Benfici. Niti sam gledao Moru u Ruskoj ligi i to je to. Sad, je li netko negdje bio zvijer? Nemam pojma. Fero je imao taj period u Benfici on, gdje su on i Ruben Dijaš bili stoper i čak i on bio taj koji je primarni distributer lopte bio iz zadnje linije, što onako dosta govori. Evo, Korda je gledao. S obzirom da je ovaj jedan isto, sad Manchester City igra stopera i tako izlazi s loptom. Ono, tako da s te strane ono, ima tu nešto i sad da ne ispadne da ja tu, mislim, ja sam skeptičan prema tome za Feru i kakav će on bili, hoće on imati utjecaj od 1,5 milijuna eura koliko da će oni njega platiti, ali svejedno mislim da bi on trebao biti u najgoru ruku treći najbolji stoper Hajduka. Sad, nakon Elaza i vjerojatno nakon Avazijema, a sad ono, hoće li uspjeti doći na razinu da bude bolji od nekog godinjih dvoje ili obojice ili Avazijema, to ćemo vidjeti. Jer ja ne znam, mislim, Viteza nisam gledao, iako je to, pratim Vidovića da vidim kako igra tamo na Sofi, da mi iskoči, ali da sam ih gledao nisam.